Lijepo Peđa, dobar dan. Ovaj dokument koji je Peđa najavio zove se Izvješće Državnog ureda za reviziju. Dostupan je evo, 15. lipnja. Govori o dostupnosti obiteljske, odnosno opće medicine, zaštite zdravlja žena i predškolske djece u javnom zdravstvu. Ovo izvješće o obavljenoj reviziji samo u prvih nekoliko stranica pokazuje svu nesposobnost države koja nije u stanju sprovesti one zakone i pridržavati se onih zakona i rokova koje si je sama postavila. Dakle, sustav javnog zdravstva se sustavno, namjerno i proračunato urušava u režiji HDZ-a i to jasno pokazuje i ovo izvješće. Što nam je pokazala revizija? Prvo, strateški plan razvoja ljudskih resursa kojim se mora definirati konkretne, kratkoročne i dugoročne potrebe za zdravstvenim djelatnicima na svim razinama sustava u Republici Hrvatskoj nije provedena. Neovisno nadležno tijelo za praćenje i planiranje ljudskih resursa nije ustrojeno. Nije donesen pravilnik o kadrovskim standardima za određivanje timova na primarnoj razini zdravstvene djelatnosti. Mreža javne zdravstvene službe, kojom bi se definirao broj zdravstvenih ustanova, broj zdravstvenih timova, privatnih zdravstvenih radnika s kojima HZZO ima ugovor itd., nije donesena. Pravilnik o sadržaju i načinu vođenja nacionalnog registra pružatelja zdravstvene zaštite nije donesen. Ne prati se struktura i starost liječnika i njihov odlazak u mirovinu kroz dugoročno razdoblje, niti su utvrđeni razlozi zašto se smanjuje broj liječnika u djelatnostima obiteljske, odnosno primarne zdravstvene zaštite. Nisu predlagane aktivnosti za osiguravanje dovoljnog broja liječnika u djelatnosti primarne zdravstvene zaštite. Sadržaj kataloga informacijskih standarda u zdravstvu Republike Hrvatske nije utvrđen. Nacionalni javnozdravstveni informacijski sustav nije povezan s drugim sustavima informacijske infrastrukture u državi. Nisu prikupljeni i sistematizirani potpuni podaci o ljudskim resursima za dugoročno razdoblje i nije provedena analiza toga. I godišnji planovi potrebnih specijalizacija i užih specijalizacija za 2020. i 2021. nisu doneseni. Dakle, ovo je sukus onoga što je donijela državna revizija, a kako se na to sve pokušava opravdati resorno ministarstvo. Oni kažu da je to rezultat nebrige za primarnu zdravstvenu zaštitu prethodnih administracija. Ma hajde, pa što su radili prethodnih 7-8 godina? Čuda su mogli već izvesti, pogotovo jer ih i mi iz oporbe i strukovne udruge itekako upozoravamo i donosimo rješenja koja, nažalost, ne prihvaćaju. Upravo zbog toga što je primarna zdravstvena zaštita devastirana i bolnički zdravstveni sustav je na korak od urušavanja. Podsjećam da u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, evo podaci od prije par mjeseci, nedostaje 257 obiteljskih liječnika, 110 primarnih ginekologa, 90 primarnih pedijatara. I što ćemo na to sve reći? Ministar Beroš nema očito odgovor i rješenje. Priča o reformi zdravstva, a ne čini ništa. I što je najgore, nitko neće odgovarati za nedonošenje propisa i planova i neprovođenje mjera. Peđa je već evo spomenuo, ovdje je odluka Ustavnog suda Republike Hrvatske koja kazuje jasno da je to izvješće o utvrđenom propustu ministra zdravstva da donese propis za izvršenje zakona. Dakle, ministar nije donio normative i standarde za ustroj zavoda i odjela u kliničkim bolničkim centrima i kliničkim bolnicama. Dakle, ministre Beroš, pa što radite? Primjer broj 2, to je onkologija. Nedavno izvješće OECD-a za 2023. jasno je pokazalo da je Hrvatska po smrtnosti, nažalost, druga. Druga. Naša incidencija karcinoma, odnosno onkološki bolesti, ne razlikuje se puno od drugih država. Čak izdvajamo 11% više sredstava, a jako smo loši po smrtnosti. Pa gdje je problem? Očito nam ne valja cijeli pristup problematici onkoloških bolesti. Ne valja nam prevencija, programi koji su bili evo za vrijeme SDP-ove vlade, tipa program 72 sata, se ne provode, nemamo sve screening programe, pacijenti se ne odlučuju na te screening programe, očito ih država ne uspijeva dovoljno motivirati. Nacionalni strateški okvir protiv raka za razdoblje do 2030. usmjeren je, jasno kaže, na prevenciju, koordinaciju i kvalitetu liječenja.
Dakle, tim dokumentom predviđa se razvoj onkološke mreže bolnica i onkološka baza podataka, nabava radioterapijske i dijagnostičke opreme. Međutim, implementacija tog dokumenta još nije zaživjela, nema niti provedbe tih zadanih osnovnih prioriteta. Mnogi bolesnici nemaju svog stalnog onkologa, postoje problemi s fizikalnom terapijom, evo čak i u klinici za tumore, problemi sa liječenjem limfedema, kvare nam se uređaji za radioterapiju, Peđa je evo govorio o CT-u i magnetu, ispod prosječa nam je broj zdravstvenih djelatnika, centara za radioterapiju i kapaciteta za liječenje u javnozdravstvenom sustavu. A što čini zdravstvena administracija na čelu sa ministrom Berošom? Dakle, Vlada Republike Hrvatske prije nekoliko dana proglasila je privatnu zdravstvenu ustanovu strateškim projektom Republike Hrvatske. Privatna zdravstvena ustanova nam je strateški projekt. A što je sa javnozdravstvenim sustavom? Što je sa klinikom za tumore? Gdje su naši onkološki centri izvrsnosti? Medikol radi jasno i preko HZZO-a. Privatne klinike se šire, kapital im raste, a javne bolnice se polako i sustavno urušavaju. U posljednjih 15 godina, to nam je rečeno na Odboru za zdravstvo, državni tajnik nam je rekao, dakle, u posljednjih 15 godina Medikol je dobio od države za svoj rad 1 milijardu kuna. Mi smo kao javno zdravstvo, odnosno zdravstvena administracija, nesposobni nabaviti za javno zdravstveni sustav PCT uređaje. 4 PCT uređaja smo davno mogli nabaviti za 8 milijuna eura, međutim, plaćaju se višestruko veći iznosi privatnoj ustanovi, dakle Medikolu. I pitamo se zašto se i kome se slijeva novac iz naših džepova, znači proračun iz naših, dakle građanski zapravo novac, se slijeva u tuđe privatne džepove. Pitanje je i broja stručnjaka koje imamo u javnom zdravstvenom sustavu, hoće li se i to slijevati isto u privatne ustanove. Dakle, nama u SDP-u je cilj održati javno zdravstveni sustav, oplemeniti ga, jer ovo do sada je na korak do urušavanja, a zdravstvena administracija na čelu sa ministrom Berošem to ne radi. Mi želimo dostupno zdravstvo svim građanima Republike Hrvatske.